se došli na ovu konferenciju za medije koju smo sazvali zato što želimo na nizu primjera pokazati kakav nered je do sada vladao što se tiče parkinga u gradu Zagrebu i koji smo odlučni razriješiti unatoč svim pritiscima koji se ovih dana pojavljuju u medijima. Znači ovdje smo jer je to krajnje vrijeme da se uvede red u parking u gradu Zagrebu, a upravo ova lokacija je jedan od takvih primjera uvođenja reda. Naime, ovdje baš na ovoj lokaciji je prije 14 godina Gradski ured za prostorno uređenje i izgradnju grada, graditeljstva, komunalne poslove i promet je izdao rješenje NK Zagreb i Zagrebelu za korištenje, dva rješenja zapravo, za korištenje više od 100 parkirnih mjesta. I izdali su da imaju na to pravo do kraja te godine. A ono što je isto tako zanimljivo, jer tu vam pokazuje se kako funkcioniraju parkirna mjesta u gradu Zagrebu kao zapravo političke usluge prošle vlasti. I zato je nastao potpuni nered. Ono što je isto tako zanimljivo da taj zahtjev od NK Zagreb ide 30. lipnja 2010. godine, a već sljedeći dan dobivaju rješenje i dobivaju preko 100 parkirnih mjesta. Znači, tako funkcionira gradska uprava nikad. Ovo sam ako sam radio duplom pasu koju unaprijed dogovorim. U cijelom gradu rezervirana parkirna mjesta izuzev par izuzetaka se uopće ne plaćaju. Znači, kad god vidite one table izuzev za ta rezervirana parkirna mjesta, njih je skoro 2000 u gradu Zagrebu, se ne plaćaju. Izuzetci su, evo, recimo, Ministarstvo kulture plaća svoje rezervirana parkirna mjesta. Hrvatska narodna banka plaća svoje parkirna mjesta, HANFA plaća svoje rezervirana parkirna mjesta i to je to. Više manje, svi ostali od institucija, firmi, pojedinaca, udruga, ne plaću nijedan euro. Parking karata, u odnosu na broj mjesta, samo u prvoj zoni, u drugoj zoni ih isto ima više, ali manji nesrazmjer, ali čak i u drugoj zoni ih ima više, PPK nego mjesta, je godinama akumuliran sa ovakvim neredom. Taj nered koji je prethodna vlast stvorila, u kojoj HDZ drži štangu, ćemo mi itekako razriješiti. E sad, kako to razrješavamo? Tri mjere koje smo do sada već poduzimali i koje ćemo i dalje poduzimati. Jedno su terase ugostiteljskih objekata, gdje smo promijenili odluku da maksimalno se tri parkirna mjesta mogu zauzeti za terase ugostiteljskih objekata, međutim ono što je ključno je da smo znatno 10 puta povećali ono što su do sada ugostiteljski objekti plaćali za korištenje parkirnih mjesta za svoje terase. Znači, na način da smo korištenje parkirnog mjesta za terasu ugostiteljskog objekta izjednačili sa cijenom rezerviranog parkirnog mjesta koje plaćaju oni koji žele imati na konkretnoj lokaciji svoje parkirno mjesto. I ta cijena je oko 530 eura mjesečno. I to vjerujem da će se isto tako i nastaviti, iako, i kako bih rekao, da to dokažemo, ovih dana ćemo vam postati fotografije prije i poslije, pa ćete moći vidjeti kako se izgledala na točno tim lokacijama prije parkirna mjesta koje su koristili ugostiteljski objekti, a koje sad više ne koriste ugostiteljski objekti, nego sada parkirna mjesta. Druga mjera je vezana za ova rezervirana parkirna mjesta i tu se nalazimo kao primjer toga, ali takvi primjeri imate koliko hoćete po gradu i to ćemo isto svako malo pokazivati, posebice kad je riječ o 100 parkirnih mjesta na jednom mjestu ovih dana i ovih tjedana. I od petka 6. rujna prestaju vrijediti sva dosadašnja rješenja, jer ni ne znamo ko ih je sve izdao, za mnoge od njih niti ne postoje evidencije, vidite kako su se izdavali, neko nas zove telefonom, dogovori sve, pošalje molbu i sljedeći dan dobije rješenje. Zato sva ta rješenja prestaju vrijediti 6. rujna i nakon toga idemo u reviziju svih rezervirana parkirnih mjesta. Znači, institucije koje su do sada dobile, mnogi od njih poput sudova govore o sigurnosti, sve je to u redu i naravno da dobar dio njih će i dalje koristiti rezervirana parkirna mjesta, ali ih moraju plaćati jednako kao svi drugi. Zašto bi Ministarstvo kulture plaćalo, a druga ministarstva neka ne plaćaju? Idemo dalje s tom mjerom. Stavili smo to na javno savjetovanje, nismo trebali jer smo htjeli čuti prijedloge građana kako da ti blokovi budu još bolji, još, ajmo reći, logičniji, prirodniji, bolji, lakši za same stanare. I tako da to ide, kao što sam rekao, u listopadu i dalje radimo na obradi svih prijedloga, došlo je 320 u javnom savjetovanju i blokove ćemo doraditi, međutim s njima dalje idemo. Prva mjera je ukidanje mogućnosti
kupnje povlaštene parkirne karte vlasnicima nekretnina koji nisu stanari. Znači, mi sada imamo jednu nelogičnost o kojoj do sada nisam govorio, a sad hoću, je da imamo oko 580 vlasnika nekretnina, stanova, u centru grada, u zoni naplate parkinga, koji nemaju niti prebivalište, niti boravište u zoni naplate parkinga, ali imaju pravo na povlaštenu parkirnu kartu. Znači, daću vam primjer. Netko ko je primjerice vlasnik apartmana turističkog kojeg iznajmljuje u centru grada, iako ima prebivalište, boravište ne na toj adresi, nego izvan zone naplate, i dalje ima pravo na povlaštenu parkirnu kartu da dolazi besplatno parkirati u centru grada. Koja je došla u javnom savjetovanju i koji je prijedlog Vijeća gradske četvrti Donjeg i Gornjeg grada i koji ću staviti na savjetovanje da vidimo isto tako kao prijedlog kakve će sve biti komentari i reakcije, a ona ide više na ruku stanarima centra grada i od njih je naravno taj prijedlog i dolazi, jest da se produži vrijeme naplate parkinga samo u prvoj zoni. Od ponedjeljka do petka je to vrijeme naplate do 10 navečer, ali da se produži do ponoći. Tako da ljudi navečer u centru grada mogu lakše naći parking, jer ako je taj parking besplatan od 10 na večer, onda je jasno da im je to otežano. Treće, imamo isto tako suludu situaciju da građevinski radovi, kada se izvode u gradu Zagrebu i kada građevinske firme zauzmu parkirna mjesta za postavljanje dizalica i za potrebe svojih gradilišta, ta parkirna mjesta trenutno plaćaju 18 eura mjesečno. Znači, još jednom, ukoliko građevinska firma zauzme 10 parkirnih mjesta za dizalicu i bilo što, za potrebe gradilišta plaća samo 18 eura mjesečno. Znači, nešto malo više od dnevne parkirne karte. Mi razumijemo da trebamo poticati obnovu poslije potresnu i zato je ta cijena nula za građevinske radove vezane za postpotresnu obnovu. I to se naravno neće mijenjati. Ali za izgradnju zgrada, za sve druge građevinske radove koje nemaju veze sa postpotresnom obnovom, ćemo više struko povećati taj iznos. Za komercijalnu pojedinačnu parkirnu kartu, za one koji dolaze u prvu zonu, koji nemaju PPK, ta pojedinačna parkirališna karta vrijedi maksimalno 2 sata. Znači, nakon 2 sata bi taj automobil se trebao maknuti sa tog parkirnog mjesta. Međutim, kontrola naplate, da li se to doista dešava tako, da li doista nakon 2 sata su ti auti maknuti ili će dobiti kaznu, je vrlo teška. Jer ukoliko 15 minuta prođe, oni mogu kupiti novu parkirnu kartu i de facto na istom mjestu nastaviti parkiranje. I zato nam se dešava, to je jedan razlog zašto nam se dešava po studiji prometnog fakulteta, to smo dobili, da je prosječno zauzeće u prvoj zoni 4,5 sata. A maksimalno ograničenje je 2 sata. Naravno, u tih 4,5 sata ulaze i oni koji imaju PPK, ali opet, vidite da očito ta kontrola nije dobra i zato sa ovim posljednjim automobilima Zagreb parkinga koji imaju opremu za skeniranje svih zapravo tablica i parkiranih automobila u vrlo kratkom vremenu odmah mogu, i s time ćemo ići na skupštinu, da se mogu odmah izdati kazne i da oni koji će doista neće poštivati ovo ograničenje od 2 sata u prvoj zoni i 3 sata u drugoj zoni, će dobiti kaznu. Znači, evo, planirali ste desetak kraja, pozivne garaže. Planirali ste u budućnosti raditi pozivne ili nažalne garaže. Da, to mi je isto jako zanimljivo kad dolazi, recimo, od